Slušavate priče Izgubljeno nađeno. Svaki dan je loviš. Nikad je nećeš uhvatiti. Ovaj put hoću. Samo gledaj. Ulovit ću te. Pogledaj što si učinio. Znao sam da nećeš uspjeti. Bravo, Tupoglavče. Imaš sreće što Jill i Meg nisu kod kuće. Inače bi nadrapao. Znao sam ja napraviti gori nered. Pa sjećate se kad sam pojeo hrpu takosa i onda je... Put dame. Tko je to? Nisam siguran, ali ne izgleda dobro čudno. Što se događa? Ovdje je uvijek mirno. Ekipa? Ne sad, Vu. Ne zanima nas glupa muha. Nije muha. Lu, što je? Ma što? Pretplatite se.